Predsednik Kine Xi Jinping stiže predveče u zvaničnu posjetu Srbiji, gdje će boraviti sutra, a ugostit će ga predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Tokom posjete kineskog predsjednika i delegacije koju čini 400 ljudi, predviđeno je potpisivanje više od 30 sporazuma. Xi Jinping je posljednji put bio u Srbiji 2016. godine, što je bila prva posjeta predsjednika Kine Srbiji nakon 32 godine i tom prilikom je potpisana deklaracija o strateškom partnerstvu. Trgovinska razmjena dvije zemlje raste iz godine u godinu. 2023. godine iznosila je 5,6 milijardi evra, pa je tako Kina postala drugi trgovinski partner Srbije, a brojne kineske firme rade na realizaciji infrastrukturnih projekata.